Dobar dan, dobro večer, pozdrav svim gledateljima ove televizije, pozdrav svim pjesnikinjama i pjesnicima i svima onima koji vole poeziju. Posebno hvala televiziji koja mi je pružila ovaj termin i gospodinu Romanu i veliko hvala gospođi Lauri Klapki koja me praktički preporučila za ovaj program. Želim joj brzo ozdravljenje. Za one koji me ne znaju, ja sam Ilija Balta. Rođen sam u Zenici. Živio sam u različitim gradovima, Sarajevo, Makarska, u Italiji, evo, sad se javljam, zadnjih 15 godina živim u Zadru i javljam se iz Zadra. Svoje pjesništvo, jedan pregled mali kroz zadnjih 40 godina koliko sam u poeziji. Inače sam po zanimanju građevinski inženjer. Tokom dana pravim razne građevine, a večer i slobodni dani su posvećeni poeziji, literaturi, slikarstvu, povijesti i svim ovim malo ljepšim stranama života. Počeo sam pisati vrlo rano, možda već u osnovnoj školi, oni školski natječaj, ali prva prava pjesma je nastala 1976. imao sam 16 godina. Sad kad sam je ponovo pročitao poslije 44 godine, ima zadnja strofa, to je jedan sonet, malo inspiriran možda romantičarski, onako Baudelaireom i njegovim Albatrosom. Međutim, dopala mi se zadnja strofa. Ona glasi: moja lađa će ići tamo kuda želim ja i neka svatko zna kapetan modra moga jedrenjaka zove se ja. Eto, pokušao sam u svim tih godinama i u životu i pjesništvu imati neko svoje ja, da sačuvam svoju osobenost, a opet da ta moja osobenost ne pokvari mojim bližnjim, mojim radnim kolegama, mojim prijateljima, mojim suradnicima, njihovo ja. Godinu dvije poslije toga, mislim da već nastaju malo ozbiljnije pjesme koje mislim da i danas ne zvuče loše. Sljedeće godine, kad vjerojatno budem objavio prvu knjigu, naći će mjesto u njoj. Evo, počet ću sa pjesmom Pustite, znači prije 40. godina, negdje kraj 70. Pustite. Ja znam da se rodih u kući velikih prozora sa predvorem ruža, ulici vedrih jutara, uskih i pretjerano uglačanih pločnika, u gradu s mnogo izloga, bez prolaza van njih, bez vjetra i zimskih mačeva, u gradu izložbi neobičnih slika, iznad koga je još samo nebo sasvim sjajno. Kako vas molim, pustite me da se moja čaša ljubavi prolije bez kraja po pločnicima i stubama, nek ne ostane ništa za mene. Pustite da vam umjesto udara metala moje riječi zvone u ušima. Pustite da osjetim čvrstoću i hladnoću kamena. Pustite da upoznam dužinu, miris i tvrdoću livade po kojoj gaze samo jeleni i srne. Pustite da ograde koje ste stavili pomjerim na neka druga mjesta. Iz tog perioda je sljedeća pjesma, naslov Aleksandreta, nije posvećena nekoj ženi, nego je Aleksandreta, grad koji u Maloj Aziji osnovao Aleksandar Makedonski u svojim osvajanjima, međutim svaka osvajanja imaju i svoja rušenja, pa je pjesma o tome, nije možda imala odjeka među onima koji su je čuli, slušali kao neke druge, međutim, meni je to baš draga, bitna pjesma. Moj profesor pokojni Škuljević u Zenici rekao da je to velika pjesma, da će jednom biti u antologijama. Ko zna, možda ne bude, možda i bude, vidjet ćemo. Aleksandreta. Vidjevši jutro s ove zidine, znao sam da se u njima skriva sve. Sjene koje su pravile, bile su trnje mislima. Svaki kamen grada sada je na drugom mjestu,
ali ne uspjeh da promijenim ništa osim kamena. Tvoje čelo i moje stope peču se ovom pjesku od kojega nejasni trag će ostati sjena našeg susreta. Od danas u očima mojim novi gradovi stoje, na nogama mojim vezano kamenje ovih zidina. Nažalost, to urušavanje i rušenje gradova nije prestalo ni do naših dana, do 20. stoljeća, ali tome je poneka pjesma u drugom dijelu programa. Ja sam mislio, kako sam rođen i Zeničanin, volim taj grad, tamo su mi svi dragi rođaci, prijatelji, da ću cijeli život ostati tamo, međutim, negdje sam pročitao da se mjesta boravka mijenjaju zbog tri stvari, zbog ljubavi, zbog rata i posla, i ja sam onda zbog svih tih stvari promijenio gradove, države. Poslije Zenice sjedlo je Sarajevo, studij građevine, mada ni Sarajevo mi nije nekakav tuđi grad, jer moja pokojna majka iz Sarajeva, sva njena rodbina je tamo. Boravio sam školske praznike i onda je došao romantični, lijepi studij vremena studija, doduše i period srednje škole u Zenici je zaista bio fin, lijep sa divnim druženjima. U Sarajevu je bilo divno druženje, prve velike ljubavi, jedan fini kvartet, puno prijatelja, kolega, ali jedan fini kvartet, dvoje iz Mrkonjića, jedna djevojka iz Trebinja i ja. I tad je praktički nastala ova sljedeća pjesma koja se zove Moj prijatelj Arsen. Nije tad napisana, napisana je puno godina kasnije, ali je proživljena tada. Arsena smatram velikim kantautorom, pjesnikom, uopće umjetnikom, jednim od najvećih kantautora u Europi, po meni čak bolji od kantautora kao što su Okudžava, kao što je Gino Paoli, kao što je Sergio Endrigo, možda čak kao Brel ili veći od Brela, samo što Arsen potiče iz našeg kruga jedan mali evropski jezik, da iz nekog velikog bio bi veći od ovih drugih svjetski poznati. Mi imamo sreću da smo, bar ja doživljavam tako, da smo imali sreću živjeti u doba Arsena Dedića, slušati sve njegove divne pjesme, recimo njemačko govorno područje ima puno više stanovnika od našeg govornog područja, međutim po meni, koliko bar ja znam, nemaju na jednog Arsena nego ni pola Arsena, ni pola jednog Arsena. Evo, to je moj pogled na Arsenovo stvaralaštvo i moju mladost kroz te pjesme. Moj prijatelj Arsen. Kada bi glasno rekao Arsene da si moj prijatelj, znam da bi se negdje u beskraju nepoznatog naglo okrenuo, oštro pogledao i rekao, ma kakav prijatelj. I dodao, nisi ti ni Sergio Endrigo, ni Gino Paoli, ni Bulat Okudžava, ni Kemal Monteno, a pogotovo ne moj kum i prijatelj Zvonimir Golub. Ma i nisam do duše, ja sam samo običan čovjek iz Zenice koji voli i upija sve ono dobro i vrsno što drugi stvore i nama običnim suputnicama života pruže. Ja sam čovjek iz Bosne, a ti si samo brzim vlakom preko Bosne natapao poetiku sa zagrebačkih ulica, morem Šibenika i bilje Mediterana. A opet imamo mi puno zajedničkog i puno zajedničkih susreta i druženja i više nego što znaš. Družili smo se mi kako nismo, recimo moj prijatelj Zenice Jasko, mala studentska soba sa divnim pogledom na Skenderiju, Miljacku, Sarajevo, neki dotrajali gramofon i samo jedna ploča, tvoje porodično stablo. I tako danima, moj prijatelj Jasko, ja i ti Arsene. Kako da ne postaneš prijatelj? Slušajući tvoju pjesmu, shvatio sam zapravo koliko volim svog oca. Naveo si me na to i hvala ti prijatelju. Družili smo se mi po zadimljenim kafanama, pripita društva,
uzročno tome zanimljive konobarice i tvoje pjesme, uglazbljena ljepota i mudrosti svakdanjeg života. Recimo, i ti i ja smo imali čarobnu djevojku iz naše kraja. Tvoja je preko Perkovića i Knina, moja preko Kaknja i Visokoga. Na ustama tvoje miris prvih oskoruša, na ustama moje miris zrelih šljiva. I ja sam imao Ines kao i ti, samo moja je nažalost prvo pročitala naslov tvoje pjesme, najvećeg hita koji se ne pjeva i nije se. I naravno nije završila u pjesmi, a ti si sa Ines prvo sve doživio, pa je tek onda stavio u pjesmu. Kažeš, to je jednostrano prijateljstvo, jeste. Ako postoji jednostrana ljubav, zašto ne bi bila jednostrana prijateljstva? Sjajno, jednostrano prijateljstvo. Nisi ništa tražio. Tek poneki novčić za koncert, knjigu, ploču i besplatne orkestracije serija, filmova, a za uzvrat pružio toliko toga. Shvatio sam, ni ja, kao ni ti, nikad nisam imao 25. O mladosti, uvijek nešto propušteno, sa žalom. Prijatelji jednostavni, slušajući ti moderato kantabile, poželimo skoro svi ostaviti sve i poći, a ne znati gdje. Mi, siročad svijeta, u praznoj sobi hotela, slobodni tek na tren. Poslije Sarajeva, lijepog perioda u Sarajevu, ponovno sam se vratio u moj grad Zenicu i sljedeća pjesma je o mom gradu. Zove se Akvareli sa ulica Zenice. Kada sam je pisao, nadao sam se da će se svidjeti ponekom iz Zenice, ali sam razmišljao da li će se dopasti ikom ko nije Zeničanin, ko nema veze sa gradom. Znam da poslije kada sam je pročitao i kad su pročitali, svidjela se gospođi Mirjani iz Busovače, gospođi Ljiljani iz Zagreba, koja voli ovu pjesmu i Zenicu. Svidjela se jako jednoj gospođi iz Splita, koja nikad nije bila u Zenici, ništa ne zna o Zenici. Susjedi smo kada ljetujem na Braču, saznala je da pišem, dao sam joj 10 pjesama. Pročitala i kad sam je pitao koja je pjesma koja vam se najviše dopala ili koja vam je ostavila nešto, rekla je Akvareli sa ulica Zenice. Zašto? Nisam nikad bila u tom gradu, ne znam ništa, rekla je, ali sam tako lijepo prošetala kroz tu pjesmu kao kroz neki povijeski Google Maps. Bilo mi je drago. Znam u međuvremenu da je ovu pjesmu da se dopala i nekim koji ne žive u Zenici, možda čak ponekom iz Sarajeva. Znam da je čitana recimo i u Saint-Étienne-u i državi Idaho u Sjedinjenim državama i Vancouveru i Sidneyu, Malme u Nizozemskoj, Švicarskoj i tako dalje. I neki su mi rekli da su plakali, pustili suzu, da su plakali čitajući ovu pjesmu. Eto, može se znači plakati ne samo gledati nekakve filmove, nego ponekad i uz poeziju. U njoj sam htio napraviti jedan mali kolaž različitih slika iz moje mladosti iz Zenice, nešto kao što je veliki Fellini napravio kolaž u Amarkordu svoga rodnog Riminija, naravno, odnosno Fellinija, ovo je samo jedna mala pjesma. Akvareli sa ulica Zenice. Prolazeći pored te zgrade, ulici sada drugog imena, još se dobro sjećam. Onaj stan na 4. spratu još kriva naš susjed pun strasti kao strogo čuvanu tajnu. A sve se moglo vidjeti na našim crvenim licima kada smo izašli na ulicu. Prelijevali se tada akvareli na zeničkim ulicama slikani poslije kiše prosutom prašinom sa visokih peći i kamiona što nemarno odvoze ugolj i stare jame. Sive, smeđe i antracit boje uljepšane stopama mirnih i dobročudnih prolaznika. Snažni zamasi slikama dodaju nepažljivi vozači namjernim gaženjem lokvi gusto obojene kišnice.
Dobro pokvašena nogavica žure travničkom ulicom kao pokretni dijelovi jesenjeg reljefa. I onda ipak radost ulaska u školu kod bistre tri mlade sestre Dietrich i mladalačka radoznalost, smijeh i naivnost. Suše se akvareli kao i naložene nogavice koracima Masarikovom i ulaskom u zgradu sa puno knjiga. Akvareli se pretvaraju u slike ugodnih uljanih boja proljeća u podbriježu, na bristu i trokućama, idiličnih zimskih pejzaža, dok se ne bi pretvorili u sive kopije koje niko ne želi kupiti. Onaj naš poljubac uz Bosnu je bio slabašan, baš kao jedno mlado stablo koje smo sadili kao učenici tehničke škole, a koje nije olistalo kao što je proljeće olistaju druga stabla drvoreda na bulevaru Kulina Bana. Ali još osjetim, recimo, nevidljive i tople niti razučene mreže prijateljstva, od skromne prizemnice u Skočevu, do željničkog stana u staru i više nepostojeću prugu, do zgrade u Blatuši i travnjaka uz Babinu rijeku, sve do Bilmišta, do bašte restorana Lovac i Bilinog polja. Ni sada ne znam zašto te nisam zamolio za jedan ples na prvom tečaju plesa u zgradi fakulteta 80. I još mi baš fali taj ples. Kao što mi fali poneka avangardna predstava starog pozorišta, poneki nedogovoreni susret ispred kafea Žilet, poneka topla noć u predvorju muzeja koji čuva onaj vrijedni kamen iz bosanske prošlosti. I gospođa koja je sjela te večeri svojom sigurnom pojavom u raskoši svojih 30, znajući koliko je neodoljiva i nevješto skrivajući to. I kao što mi ponekad, tako fale ti akvareli ulica Zenice, makar bojene nakon kiše tom sivom, smeđom i antracit bojom. Onda su dolazile godine, dolazile su nove pjesme. Sad ću pročitati jednu pjesmu koja je prva od mojih prevedena na talijanski objavljena i prva objavljena u jednom talijanskom časopisu. Ovo je posveta jednom od velikih pjesnika 20. stoljeća, Jacquesu Prévert. Svi se mi sjećamo njegovih neodoljivih stihova, jedne od najpoznatijih pjesama 20. stoljeća, onih finih stihova kad Barbara Lepršava hoda ulicama Bresta. Znači, htio sam dati na neki način počast Prévertu i napisati nekakav nastavak. Moja pjesma se zove Barbara, Prévert i ti. Želio bih o tebi napisati veliku pjesmu. Veliku, recimo, kao što je Prévert napisao Barbari. Da svi znaju tvoje ime, da bude poznato. Da svi znaju kako hodaš ulicama našeg grada, kao što je Barbara hodala ulicama Bresta. Da pjesma o tebi bude antologijama. Ali ne mogu. Ne mogu, jer u pjesmi u kojoj si ti, ne mogu spomenuti rat kao što ga Prévert spominje. Nama je dosta rata i svih užasa koje je donio, dosta. Ne mogu ni da te u mojoj pjesmi netko drugi grli, ni u pjesmi. Žak je mogao i to, ali ja ne mogu. Ne mogu čak ni da kisneš u mojoj pjesmi. Želim te zaštiti od kiše, bar u mojoj pjesmi. U pjesmi mi onda ostaješ samo ti, meni dovoljno. A onda pjesma neće biti niti slavna, niti iz antologije, niti pišem veliku pjesmu. Želio bih se zahvaliti gospodinu Paolo Rocchi koji je preveo tu pjesmu na talijanski i pomogao da se objavi i pozdraviti sve prijatelje u Italiji koji imam puno, koji će možda koji minut pogledati ovaj video. Saluto agli tutti amici. Italijani se forse guardano qualche minuto per questo programma. Sljedeća pjesma je druga moja objavljena pjesma u jednoj zajedničkoj zbirci ljubavne poezije u baru Crnoj Gori ove godine. Hvala i gospodinu Labudu Lončaru koji se potrudio oko toga. Pjesma ima naslov Geometrija tvoga tijela.
E sad ja kao čovjek koji je išao u tehničku školu i bavi se tehnikom, ne mogu bez trokutova, cilindara, elipsi, parabola i tako dalje. A pošto je drugi dio moje duše pjesništvo, onda sam pokušao stvoriti te dvije stvari, da bude malo drugačija pjesma, da ne budu uvijek iste. Nisam našao na nešto slično, bar ja nisam našao poeziju, slikarstvo, naravno, postoji kupizam, postoji Picasso i ostali. Ja sam, eto, probao nešto tako napraviti, znači matematika u pjesništvu i poezija u geometriji ili obrnuto. Geometrija tvoga tijela. Gledam te u toplo ljetno poslijepodne, dok naga ležiš na širokoj bijeloj postelji, tek malo prozirnom plahtom prekrivena, i mirno spavaš umorna od jutarnjeg plivanja. Gledam ugodne i privlačne parabole i hiperbole tvojih stopala, listova, koljena i nogu iznad koljena. Nazirem ispod plahte tvoje dvije bijele polopte, jednu tanku liniju na vrhu ugla raširenih nogu i mali trokut kratke trave na malom čarobnom zaobljenju. Gledam lijepo oblikovani valjak tvoga struka i mali udubljeni krug na njegovoj sredini. Pogledom ti prelazim preko valova nježne parabole kralježnice i preko privlačno zakrivljenih ploha leđa, preko tvoje dvije bijele lopte i smeđih sičušnih valjaka na njihovim vrhovima. Zatim gledam vitki cilindar tvog privlačnog i uzbudljivog vrata i vodoravnu liniju koju stvaraju nježni lukovi tvojih usana. Kosu koja se širi uzbudljive zrake, dugih linija koji dodiruju obline ramena. Gledam te i čekam da otvoriš dvije lipse topli, sivo smeđih očiju i pogledaš me. Sljedeća pjesma je u jednom broju, a zapravo u jednoj staroj slavenskoj riječi, napisana više onako da bude u intimnom krugu, međutim, nekako izišla, kad je izašla, dopala se mnogim i čak je prva moja objavljena pjesma, zahvaljujući opet gospođi Lauri Klapki, u zbirci pjesama koja je izašla ove godine u doba korone. Koristim riječi tisuća i hiljadu ravnopravno, međutim ovdje je tisuća iz nekoliko razloga, jer povezuje slavenske zemlje taj slavenski krug kroz tu staru slavensku riječ. Volim riječ tisuća, jer počinje sa ti. Jer znači puno nečega, jer se čuje po šumama Rusije i poljima Ukrajine, po brdima Poljske i dolinama Slovenije, obalama i otocima Dalmacije, uz Neretvu i ponegdje u gradovima u Bosni. Može se pročitati i u starim knjigama u Srbiji, jer toplo zvuči kada se kaže. Znači puno, a ti kažeš ponekad. Grlim te tisuću puta, šalješ me tisuću poljubaca. A onda mi tako jako dođe da bih šetao sa tobom ruskim šumama breza, gdje nas nitko ne zna, držao za ruku u prostranim poljima Ukrajine, grlio te po brdima Poljske, ljubio po dilinama Slovenije, slušao šuteći sa tobom šum Dalmatinskog mora. Vodio te po proplancima u stok Neretve, i pokazivao ti kule i utvrde bosanske. I zvučalo bi tako toplo da mi opet kažeš tisuću puta te ljubim. Ova pjesma se zapravo meni dopala kad sam je čuo kako ju je divno u njenim poetskim večerima interpretirala Laura. Bilo je zadovoljstvo čuti njenu interpretaciju, dala joj novu dimenziju. Sad opet jedna malo drugačija, neobična pjesma od dvije Katarine, mada se zove Kraljica Katarina. Jedna je kraljica, kao i svima nama što su kraljice majke, moja majka koja se zvala Katarina,
koja mi je često govorila o posljednjoj bosanskoj kraljici Katarini. Najčešće bi to bilo na dan Svete Katarine 25.11. I baš je nekako taj dan bio posvećen njima. A eto, imao sam nekakvu sreću, nije bio plan, sasvim slučajno, da budem na grobu posljednje bosanske kraljice Katarine, koji je u Rimu, u jednoj crkvi blizu Rimskog foruma, blizu onoga trga koji je popločao Michelangelo Buonarroti. Kraljica Katarina. Nemate godinama, ali se još osjete tvoji pokreti našom kućom, tvoji koraci dvorištem. Miris jutarnje bijele kafe i slatkoća krofni. I želja i trud da budemo dobro. Užurbano spremanje pred blagdane, osmijeh kada bi stigli. Nemate stoljećima, ali se još osjeti tvoj duh bosanskim dolinama. Tvoje ime u knjigama, tvoja dobrota u ljudima i umijeće darivanja znanja. Ustrajnost nadanja i vjerovanja, postojanost Bosne. Meni posebno draga pjesma i ona je prevedena na talijanski i objavljena u talijanskom časopisu. E sad, jedna pjesma za koju su mi mnogi rekli, tu moraš izvesti u ovom programu. Zapravo, za nastanak ove pjesme, i ako vam se dopadne, krivac je gospođa Lidija Puđak, pjesnikinja iz Nove Gradiške, iz Rešetara, koja živi u Zagrebu. Ona je sjajna pjesnikinja, sjajna voditeljica, ali i sjajna organizatorica koja je organizirala akciju pjesničkom riječu Borbe protiv nasilja. I ono što je fantastično, to uvijek naglašavam, obično mi primamo nekakve ideje sa zapada, pa i mi nastavimo. Ovaj put je Lidija, u suradnji sa gospođom Ljiljanom Lipovac, uspjela da tu divnu humanu akciju proširi na 20-ak, čini mi se, europskih zemalja. To je zbilja nešto fantastično. Da jednom mi damo nekakvu kreativnost koja se širi Europa. Većina pjesama koja se objavljuje u sklopu te akcije, naravno, je riječ žrtava nasilja koje prožive razne stvari. Ja sam želio da pjesma bude malo drugačija. Pokušao sam se obratiti onom ko čini nasilje, da ga spriječim u tome, ako je moguće, bar pokušajem u pjesmi. Mislim da bi ovakve pjesme, nešto samo što je moja, nego slično, trebalo da se čitaju u školama, radnim mjestima, vojarnama, mladim ljudima, da ih bar potakne da razmisle kad imaju nekakve frustracije, kad imaju nekakve nemire, svi mi imamo tjeskobe, svi mi imamo agresivnost, da ih preusmjeri. Posebno mi se dojmilo kad sam čitao nekim osobama koji su bile žrtve nasilja i kada sam u očima gledao kako one doživljavaju ovu pjesmu i posebno ih pozdravljam. Ako jednom osjetiš, ako jednom pred nježnim licem žene osjetiš nemir, tešku snagu tvoju, sve nedovršene ratove u tebi, sve tvoje tko zna tegobe koje, sve nesavršenosti tvoje, osjetiš da bi povrijediti mogao te krhke ruke, te meke usne, te tople grudi, taj struk što svijet rađa, uplakati te sjajne oči. Stani, udahni duboko, okreni se, idi van, trči po beskrajnom polju, lomi grane, ruši stabla, gazi po brzim potocima, penji se po brdima, ori zemlju sam, plugom sam, dok ne osjetiš smiren dah i mirno lelujanje trava. Poželjet ćeš nježnost tad, poželjet ćeš dodir, poželjet ćeš mir pred nježnim licem žene. Nažalost, nasilje, žrtve, ratovi, ovo je sad sljedeća pjesma, jedna o
teških, u stvari najteža koju sam napisao, ali jednostavno ja sam je morao napisati. Toliko je zla napravljeno između ovih naših naroda na južnoslavenskim prostorima toku 20. stoljeća da je to zaista ovako najmoguće shvatiti i upitamo se zašto uopće to, zašto se moralo desiti. Umjesto da jedni prema drugima gajemo ljubav, poštovanje, nježnost, razumijevanje, bilo je nažalost svega drugoga, što je najčudnije, ovi narodi do 20. stoljeća nikad nisu ratovali jedni između drugih. I tek kad su svi ovi nekakvi koji su nas okupirali sa strane, otišli, kad smo ostali sami, onda smo mi postali ti koji smo bili najljudi. Pjesma se zove Molitva moja svagdašnja. Ima jednu formu koju sam posvetio svim nevinim žrtvama, neovisno od nacije, vjere, mjesta zločina, vremena zločina. Napisana je u obliku svijeće. Molitva moja svagdašnja. O Bože i ljudi, pomozite da svaka nevina žrtva i svaki zločinac dobiju svoj znak, pokoj i kaznu. Da svako mjesto bola dobije ime i mir, jer je svaki i najmanji i tuge svoj mir. Da svi koji te tuge nose u sebi nađu lijek, da iz tog lijeka ponovo jednom nikne neki zdravi cvijet. Da svaka žrtva dobije poj i da se žrtava ne izmišlja broj, jer svaki izmišljen sutra bi mogao neki novi boj biti. Da nevini imaju ime i hum, zločini i zločinci vječni šum. Svi koji iza zločina stoje, na duši vječno grijeh osjete i da im pošteni ništa ne oproste. I konačno ljudi pruže svima razum i mir. Za sve nevine žrtve, Srebrenica, Jasenovca, Vočina, Škabrnje, Sarajeva, Dubrovnika, Ahmića, Uzdola, Stupnog dola, Mostara, Vukovara, Križnog puta, Banjice, Jadovna, Poljica, Kragujevca, Sušnja, Dakse, Koričanski stijena, Križančevog sela, Omarske, Bijeljine, moga Podbriježja i moje Zajnice, moje Makedonije, Crne Gore, Slovenije i svih onih mjesta za koje se zna i ne zna. Nažalost, koliko ovo postelje, ove svijeće bilo poveliko, to je samo jedan mali broj tih stratišta i ako sam dobro informisan, čitam da uvijek saznate za neko novo mjesto, Grabovica i tako dalje i tako dalje. Međutim, moramo se vratiti životu, moramo se vratiti stvaranju, moramo se vratiti suncu. Rekao sam da zadnjih 15 godina živim u Zadru. U Zadru koji je poznat po lijepom starom gradu Polotoku. A pjesma je posvećena Zadru, ali je posvećena i pjesnicima s kojim sam se imao sreću družiti i upoznati online. Kako nas je ova korona, posebno proljeće, bila zaista zatvorila u stanove. Zahvaljujući mom velikom prijatelju Ensaru Vukariću iz Uskoplja, odnosno Gornjeg Vakufa, povezao me sa Hrvatskim književnim društvom iz Rijeke koji je organizirao te susrete, gdje nas je bilo 100 pjesnika i čini se 15-20 zemalja od ne znam, Japana, Kolumbije, Amerike, Nizozemske, Rusije, Bugarske, Makedonije, svih ovih južnoslavenskih zemalja. I kada bi mene najavljivala jedna simpatična voditeljica Iva iz Rijeke, rekla bi je sad Ilija iz Zadra sa najljepšim zalaskom, grada sa najljepšim zalaskom sunca. Jeste zaista zalazak sunca kad nije kiša, kad nije oblačno i spektakularan,
Pogotovo ako se promatra sa novog dijela poluotoka, gdje su napravljene fantastične morske orgulje, može se reći možda jedan svjetski raritet, i instalacija Pozdrav suncu. I ja sam želio eto napisati pjesmu o tim našim susretima, o Zadru, o zalasku sunca, međutim i o suncu koje svaki dan izlazi, grije nas, grije sve ono što raste, međutim grije i pjesnike koji stvaraju, pa je onda pjesma posvećena svemu tome. Zalazak sunca u Zadru. Pjesma je na našem jeziku, što je završni dio kako sunce ide na talijanskom. Ja ću ipak veći dio pročitati na našem jeziku, ali eto bit će jedan mali dio na talijanskom. Kojim želim zahvaliti Italiji na svim divnim danima koja mi je pružila kad mi je bilo teško. I svim dragim ljudima, mojim prijateljima i pjesnicima i svim ostalim u Italiji. Saluto tutti in Italia. Zalazak sunca u Zadru. Velika užarena kugla ocrtava svoju svakodnevnu polukružnicu. Spušta se sa neba i polako uranja u modrinu, dok na orguljama od mora sviraju valovi. Ovo sunce dodirno još jednom danas, i maslinu, i kamen, i lavandu, i pelin, i smijeh djeteta, i kosu lijepe žene, i moje malo zategnuto lice. Kao što dodirnulo nekoliko sati prije šume Sibira, breza Jesenjina, bržuljke Erevana i Baltičko more, što ocijavim dodirnu lice Vladimira iz Sankt Petersburga, i dade mu snagu da moćno večeras kaže novi stih. Kao što dirnulo Nataliju na uvali kamenog otoka Svete Anastazije kod Burgasa, ispoj Dunava i Save donoseći čvrstoću pera Emili i Vladanki da dobro pišu. Dodirnu vinograde Strumice, dvorište Gorgija i Ohridsko učilište Danijele, pješčane plaže Bara, dodirnu i planine od Zenice do gornjeg Vakfa Uskoplja, pisaće stolove Mirjane, Sanje Jensara i Vrgorac. I onaj gen Ujevića, što ga u sebi nosi i prkosi Ivan Španja. Uranja sunce u more Zadra, dodirnuši kamene krajolike Paga, Kvarnera, u povljani kuću Valerija i konobu naše Ive u Rijeci. I nagnu se prema Italiju Tramentu. U zalasku sunca će još jednom basjeti palače Toskane, vrh Vezuva, ravnice Lombardije, arenu Verone, jedan mali muzej poezije, sve brige, nade i radoste na licima ljudi što sada prolaze pustim trgovima, želju dok se uzima čaša vina da se opet bez straha mogu zagrliti dragi ljudi, da djedovi vode opušteno unuke za ruke. I nastavit će sunce prema Atlantiku, u zalasku će sunce reći Buonanotte Italia, Buonanotte Eliana, Buonanotte Sabrina, Buonanotte Paolo, Buonanotte Lucila. Na kraju ove pjesme još jedno veliko hvala Valeriju Oriću što nam je u proljeće priredio ta divna druženja gdje sam zaista upoznao puno, puno dobrih pjesnikinja i pjesnika. I sljedeća pjesma je nastala iz tih druženja. Poznao sam divnog pjesnika Vladimira Babošina iz Sankt Petersburga, s kojim dijelim nekakav zajednički senzibilitet za različite stvari, kao da se znamo godinama. A on je organizirao povodom, čini se, 125 godina rođenja Sergeja Jesenjina, natječaj gdje se prijavilo jedno stotinjak pjesnika iz 10 zemalja. Kada mi je rekao za taj natječaj, odmah mi je palo na pamet kako bi se trebala zvati pjesma. Rekao sam, zvaću se Kafe Jesenjin u Sarajevu.
jer sam još u studentskim danima išao u fino uređeni kafe Jesenje u Sarajevo, eto, daju se imena kafanama, ne samo po nekakvim neobičnim stvarima, daju se i po pjesnicima, i ta kafana je uređena sa slikama Jesenjina i zaista lijepo izgleda. I Vladimir mi je rekao da je jedna od neobičnijih pjesama, koji je najneobičnijih, a meni se dopala jedna pjesma jedne pjesnikinje Sanje Tijanić iz Beograda. Ona je napisala pjesmu o Jesenjinu iz perspektive Isidore Duncan, koja se spominje i ovdje. Fotografije stare, mladog pjesnika Breza, poredane su brižno po zadimljenim zidovima kafea Jesenjin u Sarajevu. Ispušta se miris svježeg naviljka sjena sa tih fotografija i osjeti talasanje polja raži i pokošenog snopa zobi. Poželimo odmah put stepa u rjazanski kraj poći. Osrti ove asfaltne ceste, ovaj žamor Velegrada i dodirnuti sedfasto koprivino lišće, makar ožareni bili, gledajući žralove u letu i na nebu razapete kobilje korablje. Slike krčme u Moskvi, da, naručit ću onda još koju čašu vina. Nek harmonika živo zasvira i nek se otkrije tajni veo žene iz Perzije. Gledam tog kudravog mladića na slici, skromnog kao most drveni, željnog zvuka pastirskog roga, što lisicu, nepotrebno ranjenu, žali, osluhuje u lik vuka i čovjeka crnog osjeti u sebe, umoran od lutanja Europom pored vitke žene. I padaju sa slika pisma, majici, sestri, ženi, djedu, i raznježe nas kao naša nenapisana pisma sličnim. Pomislimo tako na tren na Rusiju i na Ruse, lovce svemira, na Puškina, koje je Sergej slaveći svoju bistu uz njegovu nasluti. U Sarajevu, u kafeu Jesenjin, po zadivljenim zidovima, brižno su poredane Breza, pjesnika mladog, stare fotografije. Evo, skoro će ovaj predviđeni termin isteći. Možda je ostalo još samo toliko vremena za jednu pjesmu koju sam posvetio prvom otvorenom muzeju poezije u svijetu, u Pječenci, muzeja dela poezija Pječenca, koja je napisana specijalno za njih, za Masima i za Sabrinu. Zove se Stihometar, opet inženjer ne može bez metra. Pokušao sam napraviti metar za mjerenje ljepote stiha, za mjerenje dubine misli, za mjerenje snage strofe, za mjerenje stila poezije. Pokušao sam izmjeriti koliko su dobre metafore, koliko su lijepe rime, koliko su zvučne riječi, kolika je harmoničnost pjesme. Ali nisam mogao napraviti metar. Ipak, najmjerje se metrom versi. Jednostavno, nekad ljepota se razlije od olovke vrhom po listu papira na stolu. Dubina se ozari uzdahom ideje, snaga dođe od sjećanja, a stil i onako nije važan. Dobre metafore lako razumije uho svako, razliju se po licu slušatelja, rime i po srcu čitatelja. Zasviraju tako misli kao simfone riječi i traju, i traju, i ponavljaju se kao u eho u predvečerje toplo neko. Ajde, možda ćemo još jedan mali dodatak. Bliže se blagdani, bliži se nova godina. Evo jedna rimovana pjesmica, nije to velika pjesma, to je rimovana lagana pjesmica, možda eto, da najavi te lijepe dane koje ćemo slaviti. A govori o riječi koja najviše povezuje Hrvatsku i Francusku, to je kravata. Ideju su dali vojnici koji su služili na francuskom dvoru, a Francuzi kako su praktični, to su
patentirali i napravili proizvod koji je ostao stoljećima i koji je danas neizostavan, ali su bili korektni da kravati daju ime odakle, odnosno odakle potiče koje je donio taj, ajmo reći, izum. La cravate croate, taj lepršavi crven rubac od hrvatske djevojke nježno svezan uz poljubac, kao ukras uz vojničku odoru, uočen bi na francuskom dvoru. Posta poznat, posta drag i svima za stalno ostavi trag. On poveza tako lijepu domovinu i francusku zemlju poznatu po vinu. Krojači Pariza napraviše lijepi kroj za plemića i gospodu novi modni broj. I stvoriše tako jasan znak da si muškarac svak. Na poslu, na svečanim večerama, na vjenčanjima, na paradama, u crkvama, u palačama, u ambasadama i kao poštovanje prema nama, dragim damama. Svim damama, svoj gospodi pozdrav. Nadam se da vam se možda poneki stih, možda i poneka strofa svidjela. Dolaze blagdani, pa ću ja onda svima koji slave, kojima su ti dani bitni, poželjeti sretne, lijepe, ugodne blagdane, a svima skupa jednu sretnu, bolju, zdraviju i bez virusa novu 2021. godinu. Hvala vam svima i pozdrav svima, živjeli!